Općina Lukavac lider je na Tuzlanskom kantonu kada je u pitanju pružanje pomoći osobama koje nemaju zdravstveno osiguranje. Ova praksa primjenjuje se od polovine 2017. godine, kada je prijedlog odluke o proširenju kruga korisnika prava na zdravstveno osiguranje podržalo i Općinsko vijeće Lukavac. Mi smo uspjeli na početku negdje mog mandata, već prije 3 godine, otvorili smo pitanje porodica, veliki broj takvih porodica, koje nemaju zdravstveno osiguranje u sistemu, koji su jednostavno neosigurani zdravstveno, a imaju oboljenja izraženija ili starije porodice. Pojavio se problem vrlo učestalog odlaska takvih pacijenata kad se mora pružiti hitna medicinska pomoć, onda općina svakako mora platiti to što je bilo u okviru hitne medicinske pomoći. I onda smo mi istražili mogućnost da općina plati, dakle, da osigura takve osobe, da bismo i njima pružili mogućnost da se preventivno liječe i da bismo spriječili ta stanja. Broj korisnika ove pomoći iz mjeseca u mjesec varira, zavisno da li se u pravo uvode novi korisnici ili iz njega izvode. Samo u mjesecu julu pomoć je koristilo 117 osoba, a za te svrhe općina je izdvojila oko 1557 konvertibilnih maraka. Tako je u prvoj polovini ove godine sa budžetske stavke transfera za socijalnu pomoć, za liječenje i osiguranje neosiguranih lica općine Lukavac, intervencija u vezi sa liječenjem, izdvojeno oko 7130 maraka, što je neuporedivo manje u odnosu na iznos koji se ranije izdvajao za iste namjene. Zanimljiva stvar se dešava, mislim. Mi smo, ako možda neće biti precizan baš u decimalu, ali mi smo negdje oko 70.000 maraka godišnje trošili novaca na ta hitna medicinska stanja. Kad smo uveli prvi iznos je bio manje od pola, negdje 25.000 bilo za osiguranje ovih osoba, a mislim da je na 15.000 pala ova stavka sa 70 za hitne intervencije. Iz prostog razloga što su te osobe dobile priliku da se u okviru, da kažemo, primarne zdravstvene njege smanji broj takvih ekstremnih stanja. Realizacija ovog programa vrši se i uz pomoć Centra za socijalni rad, a iz općinske uprave ističu da su jako ponosni na pomenuti program koji je bio uzor za sličnu organizaciju u drugim općinama i gradovima. Stvarno se taj program pokazao kao dobar. Niz je korisnika na našoj općini, dakle, i onda nakon što smo prve godine realizirali, ono čime smo posebno ponosni jeste da su iskopirale ostale općine na području kantona i mislim da većina, ako ne i sve, već imaju takve programe i to je još jedna od stvari koje sigurno su značajne i možda se ne vide, možda ljudi neće smatrati je li to suštinski bitnim karu šta je napravljeno uopće za ove godine. Ja mislim da kad jednom mladom čovjeku koji je ugrožen, koji je u stanju socijalne potrebe, pomognete, to je jako puno. Ovaj projekat naišao je na pozitivan odjek. Brojni zahtjevi su realizovani u ove 3 godine, a uspomenuto općina Lukavac realizira i niz drugih programa koji su fokusirani na rješenje vitalnih pitanja i potreba socijalno ugroženih porodica sa naše općine.